Kap za dobar dan. Reče Isus svojim učenicima: Podignut će na vas ruke i progoniti vas, predavati vas u sinagoge i tamnice. Vući će vas pred kraljeve i upravitelje zbog imena mojega. Zadesit će vas to radi svjedočenja. Stoga uzmite k srcu, nemojte unaprijed smišljati obranu. Ta ja ću vam dati usta i mudrost koje se neće moći suprotstaviti niti oduprijeti nijedan vaš protivnik. Mržnju koju svijet osjeća i nosi u sebi prema Isusu, osjećat će i prema njegovim učenicima. Svijet je oduvijek bio u neskladu s onim što je Božje. Što više Isusovi učenici budu živjeli evanđelje i bili autentični, to više će svijet na njih podizati ruke i progoniti ih. Svijet želi jedinstvo, ali ne pod zastavom Isusa Krista. Sve koji svoju vjeru budu svjedočili riječima i životom, svijet će željeti pošto poto rastopiti i utopiti u svoju religiju. Pogled na svijet i život ne smije biti drugačiji od pogleda svijeta na samog sebe. Tko bude htio gledati očima neba, a ne očima svijeta, ostaće bez očiju. Svijet će radije imati u sebi slijepce nego one koji gledaju svojim očima i očima neba. Tada, kaže Isus, nemojte unaprijed smišljati što ćete reći, što govoriti. Ja ću vam dati usta i mudrost kojoj se neće moći suprotstaviti niti oduprijeti ni jedan vaš protivnik. Obranjeni tom mudrošću, mučenici su odlazili u smrt. Dragovoljno prihvaćali gubitak ovog zemaljskog života, ne želeći se odreći istine koja odiše vječnošću. Sva sila i snaga ovog svijeta je u površnosti. Božja snaga i moć je u dubini. Isusovi učenici su i danas pozvani biti hrabri svjedoci istine evanđelja. Životom i riječju svjedočiti pobjedu života nad smrću, vječnoga nad svijetom, svjetla nad tamom. Ne bojte se.